Ruža Šećura svakoga dana iznova se sjeća krvavog prosinca 1993. godine u Vitezu. Tada su pripadnici armije Bosne i Hercegovine ubili veći broj vojnika Hrvatskog vijeća obrane, civila i opljačkali i spalili cijelo jedno selo. Oni pognu, nadaš se sve da će doći, dok se čuje da nema, da je to sve gotovo. I onda su vam javili da je i vaš sin? Jeste. Ovi je sin došao i rekao. I on bio na liniji. Ruža se pita kome je bio kriv njen mladi sin, kao i preostale 73 žrtve sa ovih prostora. Duša bila. Džaba ne mere drugčije, ne povraćaju se dani. Mrtvi ne dolazi, svakom se nada, ali ono mrtvom nikom. Sjećanje na svoga sina koji je umro za Lašvansku dolinu i Bosnu i Hercegovinu čuva i jedan otac. Žao mi je, ne mogu ga nikad preboliti, nikad nije bio bolestan, završio je i srednju školu, služio vojsku jugoslavensku u Leskovcu, išao sam u posjetu, baš predrat. Došao je kući fino, trebao da živi, oženio je se. Bol ne može prestati, ali bi pravda ipak donijela neko olakšanje. Ni 22 godine poslije za ovaj zločin nitko nije odgovarao. I koliko dugo još neće. Odgovor traže i sa najviših razina vlasti. Ja sam uvjeren da je sazrelo vrijeme prije svega da institucije Bosne i Hercegovine procesuiraju sve one koji su odgovorni za bilo koji zločin u Bosni i Hercegovini, bilo kojem dijelu Bosne i Hercegovine s jedne strane, a s druge strane da to bude jedno vrijeme kad ćemo jednostavno prepoznati potrebu da izgradimo Bosnu i Hercegovinu kako se nikad više ne ponovila Križančeva sela, Buhine kuće i mnogi drugi mjesta stradanja i stratišta diljem Bosne i Hercegovine. Iako se sve zna i naredio ovakav zločin i izvršio ovakav zločin, i to je nešto što ćemo u Bosni i Hercegovini morati ubrzano riješiti i to će biti znak da pravna država Bosna i Hercegovina funkcionira bez bilo kakvih utjecaja. Nema zločina u ime naroda, u ime vjere, u ime nekoga imaju samo zločinci i ljudi koji su izvršili zločin. Osim molitve i nade ostaje i jedna želja, da se nikada na ovome svijetu takvo što više ne ponovi. Ne mrzim nikad nikoga, a ne bih želio više nikad, ne daj Bože da se to desi ikome.